legendarni kantautor Đorđe Balašević izgubio je životnu bitku u 68. godini života. Glazbena nagrada Porin za životno djelo posthumno pripašće velikanu hrvatske glazbe Krunoslavu Kići Slabincu. Boris Noković otkrio detalje novog studijskog albuma. Tri mušketira snimili novi navijački hit. Glazbena tribina nakon 56 godina prvi put u Zagrebu. Peta utrka za Cesaricu započela oštrom konkurencijom. Raspisan natječaj za nove skladbe 17. Chanson Festa. Klapa Sveti Florijan premijerno predstavlja spot za pjesmu Ako odeš. Svirajte mi, jesen stiže, dunjo moja, jesen rana, nek zazvone tambure u transu. Legendarni kantautor Đorđe Balašević izgubio je životnu bitku u 68. godini nakon što se borio s upalom pluća. Poznati glazbenik bio je jedan od omiljenih glasova i lica u Hrvatskoj, gdje je nastupao u rasprodanim arenama poput Zagrebačke i Pulske. Želeo je konje vrane, po livadi razigrane, sad sa zlatnim lancem zalaže. Rođen je 13. svibnja 1953. godine u Novom Sadu. Kao srednjoškolac maštao je o karijeri nogometaša, a 1977. pridružio se grupi Žetva iz Novog Sada i s njima snimio singl U razdeljak te ljubim, koji je prodan u 180.000 primjeraka. Veliki uspjeh za tadašnji jugoslavenski status. Godinu kasnije napušta skupinu Žetva i osniva vlastitu nazvanu Rani mraz, s kojom iste godine nastupa u Opatiji s pjesmom Moja prva ljubav. Na festivalu Split 79. Balašević osvaja prvu nagradu s pjesmom Panonski mornar, te svoju popularnost potvrđuje na 8 rasprodanih koncerata u Beogradskom domu sindikata. Krajem 1980. godine objavljuju album Odlazi cirkus i to je posljednja ploča u sastavu Ranog mraza. Ploča je donijela nezaboravne hitove Priča o Vasila Dačkom, Mirka, Menuet, Život je more. Početkom 1982. godine objavljuje album Pub s pjesmama poput Boža zvani Pub, Pesma u jednom petlu, Lepa protina kći i Ratnik paorskog srca. Bio je to početak njegove iznimno uspješne samostalne glazbene karijere. Balašević nije bio samo kantautor, već je napisao scenarij i tumačio glavnu ulogu u televizijskoj seriji Specijalna redakcija, a glumio je i u serijama Vojnici, Pop Čira i Pop Spira i Panonski mornar. Napisao i nekoliko knjiga, Tri posleratna druga i Život ide dalje, sve dalje odavde, Dodir svile i Jedan od onih života. Za svoj rad dobio je brojne nagrade, a imenovan je i UNESCO-vim ambasadorom dobre volje. Moj deda već dugo ore nebeske njive, ali baka još čuva sve stvari i sliku našeg sveca. Na dan kad sam rođen, tu je posađen oraj. I u avli pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Glazbena nagrada Porin za životno djelo na ovogodišnjoj dodjeli priznanja nažalost posthumno pripašće velikanu hrvatske glazbe Krunoslavu Kići Slabincu. Upravni odbor Porina dodjeljuje nagradu za životno djelo onim umjetnicima koji su svojim radom, uspjesima i ostavštinom znatno doprinijeli hrvatskoj glazbenoj kulturi, onima koji su tu kulturu stvarali. I sve kako si ja. Legenda tamburaške glazbe, pionir roka sa svojim sastavima Kon-Tiki, Tornado i posljednjim Dinamiti, prekretnicu u karijeri ostvario 1969. kada s pjesmom Samo zbog ljubavi nastupa na splitskom festivalu na Prokurativama. Zbog jedne divne crne žene, zbog njene divne crne,
hitovi Tvoj dječak je tužan, Plavuša zbog jedne divne crne žene, Tri slatke riječi, vinuli su kiču u sam vrh tadašnje jugoslavenske glazbene scene. 70. godina prošlog stoljeća vraća se tamburici i okreće se slavonskoj narodnoj glazbi s kojom je postizao velike uspjehe. Ja sam imao srca dva, ne za sebe, sve za drugoga. Više od 500 snimljenih pjesama na brojnim single i LP pločama te CD-ima, među kojima otpjevao evergreene zabavne i narodne glazbe, Kića Slabinac ostavio je nezaobilazan trag u hrvatskoj glazbenoj baštini. Poznati tek točno u podne, suncem okupan, na njemu zatvorenih očiju, ja svaku stopu znam. Boris Novković uz producenta Hrvoja Prskala rad na novom albumu započeo neposredno prije početka pandemije, koja usporila njegovu realizaciju. Ipak Boris je iz izolacije obožavatelja obradovao pjesmom Moj grad bez ljudi, a objava aktualnog singla Dinamit označava dovršavanje novog albuma. Izuzetno se radujem jer danas albumi više nisu ono sezonska godišnja varijanta, nego to nešto što se na duže staze radi i nešto što je, eto, pripada možda najviše još fahu glazbenom u kakvom sam ja, nekom kantautorskom ili ljudima koji su dugo na sceni i tako dalje. Dinamit kao uvertira u novi studijski album najavljuje dinamične plesne pjesme u maniri rock'n'rolla. Ima još čak i jedna žešća stvar nego što je sami Dinamit, ali generalno je sve dosta onako rockerski, generalno je sve dosta onako ne pretjerano uglađeno i ispeglano, nego onako baš energetski titravo, što bi se reklo. I ima tu i retro momenata, i glazbenih retro momenata, ima nekih pjesma koji zvuči malo, jedna pjesma zvuči na Elvisa, onako je. Baš, moram priznati da se baš zabavljao dok sam radio taj album. Nakon suradnje s istaknutim autorima poput Dušana Bačića na pjesmama Moskva i Čista ljubav, Boris novim albumom nastavlja svoj kantautorski rad. Generalno ja sam 90% svega što je materijala, pjesama iza sebe su moj rukopis, ali u tih 10 nekih posto uvijek sam volio s nekim ostvariti još neku, znači ono, kako nisam imao benda, Beatles su mi bili uzor, uvijek sam tražio nekog svog McCartneya s druge strane, ako bi ja bio Lennon ili obratno, ili Lennon ako bi bio McCartney. Iščekivanje objave novog studijskog albuma olakšat će sljedeći single. Ja sam se sad dvoumim možda između dvije pjesme, ali u svakom slučaju bit će nešto što će opet imati jedan taj, iako to je nekakav retro blagi, ali ovo će biti jedan dosta moderni retro možda. Na tragu nekakvih britanskih ono Sam Smitha ili ovako nešto. Objava albuma planirano nas očekuje u svibnju, a bit će popraćena za sad nepoznatim ljetnim singlom. Nadam se da će i ovi novi singlovi biti jednako uspješni kao i prethodni, jer jako sam zadovoljan kako su ovi prethodni svi singlovi profunkcionirali i kako su primljeni od ljudi. Srce Hrvatsko ime je novog navijačkog hita u izvedbi Mladena Grdovića, Zlatka Pejakovića i Jasmina Stavrosa, a pridružili su im se Ivan Zak, Davor Borno, Mario Budišćak, Frane Pehar te članovi Romantika pratećeg sastava Mladena Grdovića. Tri mušketira će uz prijatelje novim hitom bodriti Vatrene koji ovog ljeta igraju europsko prvenstvo. Za glazbu i stihove zaslužan je Ljubo Šeperića, premijera pjesme i spota snimljenog u produkciji studija IZ Videos očekuje nas početkom ožujka. Glazbena tribina, događaj koji jednom godišnje predstavlja recentno stvaralaštvo domaćih autora suvremene glazbe, te slovi za mjesto okupljanja brojnih generacija. Nakon 56 godina održavanja u Opatiji i Puli u organizaciji Hrvatskog društva skladatelja i kantusa, prvi put dolazi u Zagreb. 57. glazbena tribina bit će održana od 20. do 23. veljače, a možete ju pratiti online na službenom YouTube kanalu HDS-a. Na tribini nas očekuje 4 koncerta, a Hrvatsko društvo skladatelja omogućit će trajnu dostupnost svih događaja tribine. Više detalja o 57. glazbenoj tribini možete pronaći na službenoj web stranici tribina.eu, na kojoj je dostupan kompletan program ovogodišnje manifestacije. Zaboravi me tugo, tugo, zaboravi na dugo, dugo, ni u pola ne vjeri, tvoja, zaboravi me tugo, moja,
Nakon što je publika pjesmu Ova ljubav Žaže i Hiljcona Mandele proglasila hitom 2020. godine, započinje nova utrka za Cesaricu. Nagrada publike pokazala se kao idealna platforma za promociju hrvatskih pjesama, autora i izvođača, a pred nama je novih 12 mjeseci kao izbor 12 mjesečnih hitova. Pjesme koje konkuriraju za hit sjećan su Ona me voli u izvedbi Ljubavnika, Frankin plan B, Ptice Matije Cveka, Sjeti se Damira Kedže, te Svi smo uz vas koju izvode Ivan Sak i Prijatelji. Glasanje za prvi ovogodišnji mjesečni hit traje do 26. veljače. Raspisan je natječaj za skladbe koje će biti izvedene na 17. festivalu čakavske šansone Chanson Fest Kastav 2021. godine. Skladbe upućene na natječaj moraju biti pisane u duhu i u obliku karakterističnom za šansonu, a stihovi moraju biti pisani na čakavskom dijalektu sjeverno-jadranskog primorja ili Istre. Izborna komisija će od svih skladbi pristiglih na natječaj odabrati njih 16 koje će biti izvedene u večeri novih skladbi, a obavijest o uvrštenju skladbi u program festivala bit će objavljena najkasnije do 15. lipnja. Sve informacije vezane uz prijavu skladbi dostupne su na službenoj web stranici chansonfest.com. Natječaj je otvoren do 30. travnja. Da li to san je ružan, ne mogu te zadržati.